U ovome zadatku računamo koliko iznosi prosječno vrijeme zadržavanja korisnika u sustavu, odnosno koliko iznosi prosječno vrijeme boravka u sustavu. Tražimo zapravo koliko iznosi matematičko očekivanje vremena boravka u sustavu. E od tau kub. A ono se računa kao razlomak 1 kroz mi minus lambda, dakle intenzitet posluživanja minus intenzitet dolazaka korisnika. Intenzitet posluživanja zadan je u prvom zadatku, iznosi 200 korisnika po satu, a iz četvrtog zadatka vidjeli smo da za svaku veličinu ponuđenog prometa imamo drugačiji intenzitet nailazaka korisnika. Ovdje je to 100 korisnika po satu, dakle TQ je 1 kroz 200 minus 100, to je 0,01 sat ili izraženo u minutama 0,6 minuta. Za drugu veličinu ponuđenog prometa lambda je iznosilo 140 korisnika po satu. Tada prosječno vrijeme zadržavanja korisnika u sustavu TQ iznosi 0,01667 sati, odnosno 1 minuta. Te za treću veličinu intenziteta dolazaka korisnika u podrobeni sustav od 180 korisnika po satu, prosječno vrijeme zadržavanja iznosi 0,05 sati, odnosno 3 minute i vidimo da kod najviše opterećenog sustava od 0,9 Erlanga, odnosno 180 korisnika po satu, vrijeme zadržavanja korisnika u takvom sustavu je najveće, 3 minute u prosjeku. Hvala na pažnji.